Go, go, vatrani! Pjevaću ti pjesmu, zemljo moja, ova će ti pjesma reći sve. Rodila sam tebi sina, isto ko što davnina, rađale su majke za tebe. Reći ću mu jednom kad porastem, to je tvoja zemlja i tvoj dom. Modro more, maslinici, zlatno klasje u ravnici, biće uvijek tu oku tvom. Da ja ti srce